Dobar dan ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o nekim zanimljivostima o internacionalnoj svemirskoj stanici. Prije početka bih vas zamolio da bacite like, da se pretplatite i da šerate video. Bio bi vam mega zahvalan, ja volio bi da ovaj video dođe do barem 90 pregleda. Evo, bio bi vam mega zahvalan, mi krenemo. Iznad naših glava, na visini oko čak 400 km, nečno juri najskuplji i najsloženiji objekt koji je čovječanstvo ikada izgradilo. Međunarodna svemirska postaja ili ti ga skraćeno ISS. Ako niste znali, internacionalna svemirska stanica je koštala 150 milijardi dolara. Ova laboratorija u zvijezdama, ili ti u svemiru, nije samo tehnološko čudo, već i dokaz da čovječanstvo može nadvladati granice država i naroda kada teži zajedničkom cilju. Otkrivanje nepoznatog, jel tako? Povijest moderne ere istraživanja svemira promijenila se u studenome 2000. godine. Od trenutka pa sve do danas, ljudska prisutnost u orbiti nije prekinuta, ni na 1 sekundu. To znači da mlađe generacije nikada u svom životu nisu provele ni 1 dan, a da netko od ljudi nije bio na internacionalnoj svemirskoj stanici. Utišeni vakuum. Postaja je postala prvi kozmički dom, veličina nogometnog igrališta u kojem astronauti iz različitih zemalja zajedno jedu, spavaju i provode revolucionarna istraživanja. Da za ljudi ne znam izgovoriti što je meni. Uglavnom, život na posli definiran je nevjerojatnim brojkama. Dok mi na zemlji pratimo ritam jednog izlaska sunca u danu, posjeda ISS-a i doživi čak 16 u jednom danu. Te posljedice nevjerojatne brzine od 28.000 km/h koje omogućuje postaji da obiđe cijeli naš planet za samo 90 minuta. No takav život zahtijeva i ekstremnu štedljivost. Resursi su toliko dragocjeni da svaka kap tekućine, uključujući vlagu iz daha i pročišćeni urin, reciklira se u čistu pitku vodu. Čiji sustav održavanja života na ISS-u u jednim od najprednijih na svijetu. Osim što služi kao dom, ISS je i najjedinstveni znanstveni laboratorij u kojem zakoni fizike djeluju drugačije. Prostite ljudi, moram na mišu samo otići dolje. Zbog efekta vremenske dilatacije, astronauti koji se vrate s više mjesečnih misija tehnički su djelić sekunde mlađi od svojih blizanaca na zemlji, što zvuči kao scenarij znanstvene fantastike. Tamo se istražuje sve, od uzgoja povrća, od nulte gravitacije do testiranja novih lijekova koji bi mogli spasiti milijune ljudi na zemlji. Iako se bliži kraj njezine ere i planirano do orbitiranje, nažalost u 2031. godine, znači to nam je sad za 5 godina. Čekajte ljudi, ne znam gdje sam stao. Ostavština međunarodne svemirske postaje ostat će vječna. Ona nas je naučila kako živjeti i raditi u neprijateljskom okruženju svemira, pripremajući nas sljedeće velike korake, povratak na mjesec i prvi ljudski korak na Marsu. ISS će ostati zapamćen kao most koji je spojio zemlju s prostranstvima svemira i pokazao nam koliko je naš plavi planet krhak i dragocjen. Međunarodna svemirska postaja ISS predstavlja vrhunac ljudske suradnje, ali njezin značaj nadilazi puko kruženje oko zemlje. To je dom u kojem se brišu granice između nacija i gdje se znanost susreće s ekstremnim uvjetima preživljavanja. Iako izdaleka izgleda kao mirna, sjajna točka na noćnom nebu, u unutrašnjosti postaje košnica aktivnosti u kojoj svaki vijak i svaki udah imaju svoju svrhu. Arhitektura ISS-a je fasciniran sklop različitih modula koji su opremani jedan po jedan. Srce postaje čine ruski moduli poput Zvezde, koji osiguraju sustave za održavanje života, dok europski laboratorij Columbus i američki Destiny služi kao mjesta gdje se rađaju nove tehnologije. Posebno u mjestu u srcu svakog astronauta zauzima kupola. Modul s najvećim prozorima ikad poslanim u svemir. Iz tog staklenog vidikovca pruža se pogled na zemlju koji oduzima dah. Od
hipnotizirajućeg plavetnila oceana do plesova polarne svjetlosti na polovinu. Evo ljudi, čekajte. Ja sam negdje otišao. No, život unutar gravitacije nije samo uživanje u pogledu. To je neprestana borba s biologijom. U okruženju gdje nema težine, ljudsko tijelo počinje se mijenjati. Mišići atrofiraju, a kosti gube gustoću jer ih ništa ne opterećuje. Zbog toga astronauti moraju provoditi barem 2 sata dnevno na posebnim spravama za vježbanje, boreći se protiv propadanja vlastitog tijela. Čak i najjednostavnije radnje poput tijela ili spavanja u vrećama pričušćenim za zid zahtijevaju disciplinu i prilagodbu. Hrana stiže u posebnim kapsulama poput SpaceX Dragona, često dehidrirana jer bi mrvice kruha ili kapljice pića u nultoj gravitaciji mogle oštetiti osjetljive instrumente. I evo nas, sad smo već na kraju. Znanstveni rad na postoji često graniči sa fantastikom. U laboratorijima se proučava ponašanje vatre koja u svemiru ne gori prema gore, već formira savršene užarene sfere. Istražuju se kristali proteina koji u orbitu rastu pravilnije nego na Zemlji, što je moglo dovesti do lijekova za bolesti koje nas desetljećima muče. Svaki eksperiment na ISS-u je cigla u temelju budućeg puta prema Marsu. Zaključeno, ISS nije samo gomila metala i solarnih panela. To je simbol naše želje da razumijemo tko smo i kamo idemo. Dok astronauti lebde kroz njezine uske hodnike, oni ne predstavljaju samo svoje zemlje, već i ljudsku vrstu. Kada se 2031. godine postaja konačno spusti u oceane, iza sebe će ostaviti nasljeđe koje će inspirirati generacije koje će jednog dana graditi slične domove na drugim planetima. Ljudi, nadam se da vam se video svidio. Hvala vam na gledanju. I to je to. Baci like, pretplati se i šeraj, molim te. Bok!